Upravo danas je Međunarodni dan žena i djevojaka u znanosti. Opća skupština UN-a proglasila ga je prije 8 godina kako bi se u znanost uključilo što više djevojaka i žena te razbili stereotipi. U Hrvatskoj, iako su većina studenata matematike i fizike djevojke, samo se svaka treća odlučuje i na karijeru u znanosti. Na arhivskim fotografijama Fakulteta elektrotehnike i računarstva nije jedna profesorica. No taj takozvani muški studij upisuje sve više studentica, a projekte vodi sve više mladih znanstvenica. Tako da zadnje godine imamo 25% studentica koje upisuju FER. Prije samo 10 godina to je bilo 15% i vidimo vrlo jasnu uzlaznu krivulju. Vidljive su promjene u tehničkim strukama, ističe asistentica u Zavodu za telekomunikacije FER-a. Zato je ljute kad čuje pitanje koje se često postavlja samo ženama koje grade karijeru. Kako usklađuje privatni i poslovni život? Kažemo da to nije pitanje samo za žene, to je pitanje i za muškarce. Više nema takvih uloga i podjela i želimo postaviti primjer za ostalo. Sva su djeca prirodno radoznala i vole istraživati bez obzira na spol, kad im se pruži jednaka mogućnost za upoznavanje sa znanošću. Prvo zato i provodimo razne projekte gdje radimo robote, gdje radimo zadatke koje nisu nužno ono što povezujemo sa dječacima, nego recimo radimo robota u obliku psa ili radimo robota koji crta. Nešto što je jednako kreativno, jednako interesantno i curicama i dječacima. Zato postoji Međunarodni dan žena u znanosti, kako bi se promovirala uloga žena i djevojaka u znanosti i što više njih potaknulo na tu karijeru. Jer iako na papiru nema prepreka za ravnopravnu ulogu, u stvarnosti se one osjećaju. Samo 29% žena diplomira, odnosno magistrira, odnosno stekne doktorat znanosti u području STEM-a, dakle znanosti i istraživanja. Isto tako, negdje samo 10% na razini Europske unije patenata, dakle samo 10% izumiteljica registrira svoje patente. Stoga, kao ohrabrenje za korak u znanost svim budućim studenticama koju god struku izabrale, mlada znanstvenica FER-a poručuje. Ako ona misli da ona ima to u sebi da napravi promjenu u znanosti, neka ide tim putem i to je to.